Moj dan u Puli. Krećem prema Puli i pošto volim putovanje jako sam uzbuđen. Put je dug i nadam se da će se isplatiti. Eto, stigli smo. Za uspješno putovanje važan je i ugodan smještaj. Šta da vam kažem? Eto, zadovoljan sam. Dan je sunčan i upoznavanje Pule može započeti. Prvo odredište, akvarij tvrđavi Verduela. Nakon upoznavanja sa zanimljivim stanovnicima akvarija slijedi uživanje u pogledu na stjenovitu obalu i more. I sad je vrijeme za odlazak u centar Pule. I nakon dugog pješačenja sam došao do čuvane arene iz rimskog doba. Naravno, dugo pješačenje iscrpljuje, što znači da mi je trebalo nešto ukusno poput ove punjene pljeskavice. Eto, nakon dobrog jela, vrijeme je za povratak kući.